Svet, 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 sveti presvet, Isusu oltarskomu sakramentu svetomu. Svet, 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 sveti presvet, Isusu oltarskomu sanctu svetomu. Svet, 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 sveti presvet, Isusu oltarskomu sakramentu svetomu. Klanjamo ti se, sveti i presveti gospodine naš. Klanjamo ti se, Kriste, sine Boga živoga. I zahvaljamo ti
što si ostao s nama, među nama. Hvala ti, Gospodine, za crkvu koju si ti ustanovio, utemeljio na Petru stijeni. I rekao si da je ni vrata paklena neće nadvladati. Hvala ti, Gospodine, što si na tako izvanredan način, čudesan način, ostao za nas, ostao s nama. Ti si rekao, neću vas nikada ostaviti. S vama sam u svijetu do svršetka svijeta. Gospodine, probudi nam vjeru, molim te. Da ti vjerujemo da si ti tu s nama. Živi. Živi, Gospodine, živi Krist, Spasitelj. U ovom komadiću kruha. I u svakoj svetoj prečesti. I posvuda po čitavom svijetu. Ti si onaj kruh živi koji je s neba sišao. Koji hraniš naše duše. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Isuse, za svete sakramente. Hvala ti za krštenje po kojem smo postali članovi crkve, udovi tvoga tijela, djeca Božja, braća i sestre. Hvala ti, Gospodine, i za druge sakramente, za svetu ispovijed, sakramenat pomirenja. Kada nas tvoja predragocjena krv pere i čisti, ozdravlja, liječi, oslobađa, obnavlja, posvećuje, podiže. Hvala ti. Hvala ti za svetu Euharistiju, svetu misu, gozbo ljubavi kada nam se daruješ tako konkretno, sebe daješ nama, hraniš nas i govoriš nam tko blaguje moje tijelo i pije krv moju, ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Gospodine, hajde te gladujemo i žeđamo da srce čezne za tobom. Hvala ti, Gospodine, za svetu potvrdu kada smo primili darove Duha Svetog. Hvala ti za bolesničko pomazanje kada nam po tom sakramentu vraćaš zdravlje duše i tijela. Jačaš nas, krijepiš, snažiš, oslobađaš. Hvala ti, Gospodine, za sveti red i za ženitbu. Sve ove milosne sakramente, darove koji nam pomažu
biti ono što jesmo. A to je djeca Oca Nebeskoga. Gospodine, hvala ti što smo tvoji. Hvala ti za dar života. Hvala ti, Gospodine, što si nas imenom pozvao u život. Ti si nas htio ovakve kakvi jesmo. I ti nas poznaješ najbolje i ljubiš nas beskrajno. Unatoč svim našim slabostima, manama, grijesima, padovima, slabostima, lutanjima, opet nas ljubiš i prihvaćaš i čekaš da ti dođemo. Hvala ti, Gospodine, što smo stvoreni tako čudesno, što si nas stvorio na svoju sliku i što nas toliko ljubiš. Hvala ti, Oče. Aba, ljubljeni Bože, hvala ti. Hvala ti što si nam darovao Sina svoga, Isusa. Da nas svojom mukom, svojim križem otkupi, oslobodi, obnovi, spasi, dovede u kraljestvo Božje. Isuse, hvala ti. Hvala ti, Gospodine, za neizmjernu tvoju dobrotu. Hvala ti, Gospodine, za sve ono što si činio dok si hodao zemljom. Hvala ti za sve ono što danas činiš i danas si ovdje s nama. I danas, Gospodine, ti navještaš svoju radosnu vijest. I danas ti, Gospodine, oslobađaš ljude, ozdravljaš, prihvaćaš ovakve kakvi jesmo. Jer ti si, Gospodine, uvijek isti. I jučer i danas. Ti si sama dobrota. Hvala ti, Gospodine. Pomozi nam da ti vjerujemo. Pomozi nam, Gospodine, da te slijedimo. Pomozi nam da imamo ljubavi i dobrote jednim prema drugima. Da možemo praštati, prihvaćati, pomagati, razumijevati. Jednom riječju ljubiti onako kao što si ti nas ljubio. I tu si nam zapovijed ostavio. Da i mi ljubimo jedni druge. Kao što ti nas ljubiš.
sveti, ispuni me, tvoj me pogled preporađa, dodir me tvoj oslobađa. U tvoje se rane sakriva, pozdravi me Isuse ti, svoje ti rane predajem, iscijeli me Isuse ti. Pozdravi me, blagoslovi me, Isuse. Isuse, usliši me. Zdravo krvi Hristova, na oltaru posvećena, krvlju svojom operi me, o dobri Isuse, usliši me. Gospodine, snagom svoje ljubavi i dobrote, ozdravi sve one koji su bolesni na duši i na tijelu. Toliki, gospodine, trpe, toliki su bolesni, nemoćni, teško im je. Sada te molim, gospodine, živi Kriste, ovdje prisutni, molim te za sve one
koji su s nama povezani putem Radio Marije, na sve druge načine, za sve one koje nosimo u svojim srcima, koji su se preporučili u naše molitve, da je Gospodine tvoja ruka milosna dotakne. Neka osjete tvoj dodir i tvoja predragocjena krv neka ih oblije, posebno na mjesta koja su bolesna. Molim te, Gospodine, za sve one koji leže u bolnicama, sve one koji su po staračkim domovima i svojim obiteljskim kućama, stanovima. Gospodine, proslavi ime svoje, proslavi se ti i neka uvide da si živ. Učini, Gospodine, ono što si činio dok si hodao zemljom sa svojim učenicima. Ti si uskrsnuće i život, zdravlje bolesnih. I ti nas poznaješ od vječnosti. Ti si dobri pastir, onaj milosrdni Samarijanac. I vjerujem da nas želiš ozdraviti, da želiš ozdraviti ovo naše tijelo koje si stvorio i da imaš onu istu sućut koju si osjećao prema bolesnima koje si svaki dan susretao. Molim te da izliječiš sve nas, sve one koje ti sada donosimo, prikazujemo. Gospodine, i ovoga trenutka svoju bolest donosim tebi, Isus. Vjerujem da si ti Bog koji ozdravlja. Molim te, Gospodine, sada da me ozdraviš od svih bolesti glave. Posebno te molim da me ozdraviš od česte glavobolje, migrene, vrtoglavice i nesanice. Položi svoje ozdravljajuće ruke na mene. Molim te da me ozdraviš od epilepsije i psihičke bolesti. Pomaži moju glavu svojim svetim duhom. Dijeli mi da razumijevanja i dobro pamćenje. Molim te, Gospodine, za ozdravljenje moga grla i glasnica. Odstrani sve ono što nije od tebe. Oslobodi me od nasljednih bolesti. Ti si slijepom Bartimeju vratio vid. Molim te, ozdravi moje fizičke oči.
smiluj mi se ovoga časa. Ozdravi, Gospodine, moju unutarnju sljepoću, da te mogu prepoznati u crkvi, u bližnjima. Molim te, Gospodine, ozdravi moj sluh. Ozdravi duhovne uši moga srca, kako bih mogao čuti tvoju blagu vijest i živjeti po njoj. I sada, Gospodine, u tvoje ime zapovjedam svakom duhu bolesti, gluhoće i sljepoće da odstupi od nas. Gospodine, dodirni moju kožu na licu i ozdravi je svojom ljubavlju. Odstrani su višnje madeže i izrasline. Gospodine, donosim ti i teškoće sada zubima desnima, ustima. Molim te da ozdraviš sve što je bolesno. Neka u ime Isusovo nestane tumor na jeziku i na mozgu. To te, Gospodine Isuse, molim po zaslugama tvoje trnove krune na glavi. Molim te, Gospodine, ti nas ozdravljaj svojom ljubavlju, svojom dobrotom, jer ti si sve naše boli i bolesti uzeo na se, da si prihvatio križ i smrt na križu. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, dobroto beskraj. Hvala ti, Isuse. Ja sam s tobom, da te čuvam od svakoga zla. Ne boj se, jer ja sam s tobom, da ti dajem miran san.
jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena, jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena, ne boj se jer ja sam s tobom. Ja sam s tobom, imenom sam te zazvao, jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena, jer moja ljubav je istina, moja ljubav liječi srca slomljena. Gospodine, pred tvoje noge stavljam svoje trpljenje i svoju bolest. Ali ti donosim i svoje bližnje, svoje drage, za koje znam da trpe i da im je teško. Po svojem trpljenju ozdravi i naše trpljenje. Molim te, Gospodine, ozdravi našu vratnu kralježnicu i oslobodi nas od svih bolova u ramenima. Gospodine, molim te, ozdravi moje ruke, laktove, šake i prste. Daj da ih mogu otvoriti, micati, s njima raditi. Posveti moje ruke. Ozdravi, Gospodine, sve nas od bolesti i tegoba u nogama, da možemo hodati u svetosti života. Ojačaj naše kosti, ozdravi kukove, i neka u tvoje ime nestane svaka bol u našim koljenima. Neka, Isuse, tvoja presveta krv prostroji mojim nogama i rukama i neka ih ozdravi. Molim te da ozdraviš moja ravna stopala, da mi udjeliš nove lukove na njima. Gospodine, ozdravi me
bolesti, artritisa, artroze, Parkinsonove bolesti. Tebi je sve moguće, Gospodine, jer ti si sve moguće Bog. I molim te, Gospodine, sve ovo, ali i za drugo što ti vidiš, a nama je skriveno, da po zaslugama svojih probodenih ruku i nogu i svih tvojih presvetih rana i prolivene krvi da nas ozdraviš. Gospodine, ozdravi moju krv. Molim te. Dijeli mi transfuziju svoje presvete krvi i novi krvotok. I neka tvoja krv, koja donosi zdravlje, prostruji mojim venama. Prikazujem ti svoja pluća, teškoće s disanjem. Pročisti ih i ozdravi kako bih mogao udahnuti tvoj dah, tvoga svetoga duha. Odstrani svaku bolest bronhitisa i astme. Neka u ime Isusovo nestane duh dijabetesa, leukemije. Izliječi, Gospodine, svaku upalu infekciju. Sada te molim, Gospodine, da me ozdraviš od bolesti kralježnice. Neka u ime Tvoje, Isuse, nestane svaka bol u leđima. Gospodine, Tvoje srce koje je oaza ljubavi na Kalvariji je bilo probodeno. Iz Tvoga srca se istočila krv i voda. Po zaslugama svoga probodenog srca, molim te sada da ozdraviš moje srce. Ozdravi me od visokog i niskog tlaka, od loše cirkulacije. Ti si obećao, Gospodine, po proroku Ezekijelu, da ćeš nam dati novo srce i nov duh udahnuti u nas da oživimo. Po svom obećanju, udijeli nam novo fizičko i duhovno srce. Sveta predragocena krv uđe sada u moje srce i neka ga ozdravi i neka kuca za tebe. Molim te, Gospodine Isuse, da tvoja snaga uđe sada u naša tijela i neka ozdravi svi naši unutarnji organi koji su bolesni. Neka u Tvoje ime, Isuse, nestane duh tumora i bolesti, raka iz naših tijela.
u Isusovo moćno ime. Neka svaki bolesni korijen i bolesno sjeme reka iščezne iz našega tijela. U ime Isusovo zapovjedam svaki organ, sve što je bolestno. I daj nam nove, zdrave organe. Tebi je sve moguće. Molim te, Gospodine, jetru, bubrege, cijeli moj probavni trakt. U ime Isusa Krista, po snazi njegove muke i smrti, zapovjedam da bolest tuberkuloze i svaka slabost nestane iz našega bića. Gospodine, samo reci riječ i mi ćemo ozdraviti. Kao ona žena što je godinama bolovala od krvarenja i svojim doticajem tvojih haljina, Gospodine, ali svojom vjerom ona je ozdravila. Sa svojim božanskim svjetlom ozdravi me od neizlječive bolesti. Gospodine, ti sve znaš. Znaš što mi je potrebno. Očisti me od svega onoga što je nečisto i što ne dolazi od tebe. Ojačaj moj imuni sustav i udalji od mene svaku vrstu zarazne bolesti. Da ti sada mogu služiti potpunosti predano. Zato te molim, Isuse, iscijeli korijen moga problema i udijeli mi potpuno ozdravljenje. Hvala ti, Gospodine, što nas ozdravljaš, što nas oslobađaš, što nas jačaš, što nas pridižeš. I molim te, Gospodine, ozdravi sve bolesne u mojoj obitelji, moje prijatelje, susjede, radne kolege, dobročinitelje. Pohodi sve one koji leže po bolnicama, Gospodine, molim te. I daj da ozdravi po lijekovima i terapijama koje uzimaju. Budi s njima na poseban način. Sveti ih. Položi svoje provodene ruke na njih i ozdravi ih, Gospodine, ovoga časa. U potpunosti ih obnovi. Promijeni u njima ono što treba biti promijenjeno. Daruj im milost, rasta u vjeri, nadi i ljubavi. To te molim pod zagovorom Marije, majke tvoje, majke naše,
koja je bila pod križem, a ti si nam je darovao. Hvala ti, slava Isuse. Hvala ti, Gospodine. Divno i dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj.
nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom, slavimo im veličinu, častimo ih dušom svom. K Duhu Svetom nek se vinu glas izdikom jednakom. Amen. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Pohvala imenu Božjemu kao zadovoljština protiv psovke i kletve. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Poštovani dragi slušatelji Radio Marije, sve vas neka blagoslovi, čuva, ozdravi, oslobodi, obnovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
Blagosivajmo Gospodina. Bogu hvala.